U sklopu realizacije projekta Igrajmo se zajedno, kojeg implementira općina Gračanica uz pomoć vlastitih sredstava od 9.000 maraka i odobrene donacije ambasade Češke Republike u iznosu od 15.000 maraka, izgrađeno je dječje igralište za potrebe dječjeg obdaništa na Lamelama. Ulagati u ovakve projekte, ulagati najmlađe je zaista nešto što je dobro, što je ulagati u budućnost. Svečanosti otvaranja prisustvovao je i ambasador Republike Češke. Zadovoljstvo mi je što sam ovdje u općini Gračanica, gdje smo podržali projekat u kojem je općina Gračanica konkurencija od oko 150 projekata dobila da bude jedan od izabranih. Direktorica obdaništa Naša djeca Gračanica Senada Ćoso zahvalila se na izgrađenom igralištu. Igralište su djeci na korištenje predali načelnik općine Nusret Helić i ambasador Češke Tomaš Sjogu, a potom su djeca koja pohađaju obdanište Gradec pokazala na koji će način koristiti igralište i koliko će im ono značiti.